Ovdje otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom. ...20 godina povratka u naš grad, imati svoga Svetoga Lovru, imati svoga zaštitnika, imati njega koji iznad nas bdije i koji nam je na neki način inspiracija i sve ono što moramo napraviti za svoj grad. Znači, ono što je duhovno, mislim da je i najvažnije. Mislim da tu dobamo jednu određenu snagu i danas svim Petrinjkama i Petrincima, svim građanima i građankama čestitati zaštitnika Svetoga Lovru je nešto posebno. Posebno, pogotovo nakon 20 godina, sa jednom velikom inspiracijom. Ja bih rekao i sa voljom, sa jednim entuzijazmom, ali i prije svega ljubavi, ljubav i srce koje nosi svakog čovjeka za svoj grad, koji živi u njemu, da ima ono što treba imati, a to su one vrijednosti kada svi mi koji smo preuzeli na kraju ne samo odgovornost za grad, nego kada se dižeš na posao svako jutro da vidiš jednostavno što možeš u njemu napraviti, što možeš promijeniti i svakog dana nešto mijenjamo, nešto radimo. Ono što je za nas najvažnije da imamo mlade ljude koje trebamo zadržati, da imamo građanske inicijative, da imamo prije svega ono što gledamo ovdje na ovim štandovima, ono što su naše ruke, naši baka i djedova sačuvali, a to je baština, to je kultura, to su tradicionalne vrijednosti, a na kraju tu su i neki proizvodi, proizvode koje moramo štititi, zaštititi, ekološku proizvodnju i pokazati što je to danas grad Petrinja. Ako grad Petrinja želi i ima i nudi mu se da bude prijatelj grada Zagreba, to nije samo nečiji hir, to nije politika, to je više od onoga što grad treba imati. Grad ne smije ostati u svojim okvirima, mi moramo izaći van. Moramo izaći van sa projektima, moramo izaći van sa ljudima, moramo imati prijatelja koji će nas pomagati i moramo upravo i danas u jedan sat na svečanoj sjednici sa gospodinom Bandićom popisati povelju koja će povezati prijateljstvo dva grada. To prijateljstvo nije samo simbolika, to nije mrtvo slovo na papiru, to je ono kad je najteže gradu, ne daj Bože, da ti se pomogne. Međutim, ne samo kad je u zlu, nego i u dobru. U dobru se mora graditi prijateljstvo i to daje optimizam. Optimizam za budućnost, za školovanje budućih mladih generacija, ali prije svega optimizam i jutro sam u 6 sati se digao i ispratio autobus sa 25 nekih klinaca koji su otišli na more i još 4 skrbnika, što znači 30 ljudi. Napravili smo dobro djelo. Kada je trebalo pijanino, dobili smo ga. Kada smo dobili 3 igrališta dječja, to je lijepo za dobit. Treba reći veliko hvala i trebamo se proširiti. Evo, nema štanda koji nije bio na trgu Bana Jelačića. Svi su zahvalni, svi su sretni i rekli su gradonačelniče, kad ćemo opet. To je dobro. To je trg na kraju Bana Jelačića u metropoli koji treba biti na dispoziciji svim građanima, to je svim gradovima i općinama koje imaju nešto pokazati. Petrinja je pokazala i da tih vrijednosti ima, te vrijednosti treba čuvati, treba ih gajiti, treba ih poticati, a ono što je najvažnije, trebamo ići prema projektima, a znate da volim reći da imamo spremni 500 milijuna kuna, projekata gotovi, to rade neki 20 mladih ljudi, nema danas ustanovi u firmi čovjeka koji ne zna nešto o projektima i koji nije dobio zadatak o projektu. Što znači, nema ustanove koja ne vodi brigu preko bilo kojeg tima za bilo koji resor od ministarstva, gospodarstva do infrastrukture za projekte. To je to što sam promijenio i želim na kraju sa tim projektima doći do van proračunskih sredstava. Gospođa Dubravka, dakle prva žena grada, gradonačelnikova supruga, gospođa Dubravka Dumbović, ona će nam reći kako ona uopće uspjeva to sve pratiti. Pa ja ću vam reći prije nje. Naravno. Jutros mi je rekla, veli stari, ja bi volila da tebe završi ovaj mandat i da se ti posjetiš svojim unucima i meni. Ali ono što mogu reći prije nje, da nemam podršku u obitelji, da nemam upravo ono stotinu pitanja da dođeš kući pa da moram ono kao kazeta zatezati i objašnjavati gdje sam bio, ona kaže pa ja ti pratim portal 53, pa ti pratim Petrinjski radio, pa onda tu neki nešto snimaju, pa tu si bio na YouTube-u, pa nešto preko turističke zajednice, onda se pita veli stari kako ti te ostigneš. A ja sam joj rekao, gledaj, meni u mome životu najveća inspiracija su bile žene, a među svim ženama ona mi je na prvom mjestu i da nemam nje ne bi uspio.
Kako vas je lijepo počastio čestitkom osobno za Dan grada, gospođo Dubravka, kako uspijevate? Evo, uspijevam godinama i drago mi je da ga mogu pratiti, iako je teško, ali sa ljubavlju, sa razumijevanjem, sa... Tako je toliko 40 godina prošlo onako brzo i jedino što ja mu zamjeram da se premalo odmara, što i vi primjećujete, i da ide na neki godišnji da malo se odmori, evo to bi bilo što bi ja htjela jedino od njega, ništa drugo. Znam da jedva čekate Zaka i da vam je dosta politike, ali ja vam moram čestitati Dan našeg grada i srca. Znamo da imamo slavljenički dane, dane kojima se moramo pohvaliti. Imali smo bogat kulturni, zabavni i ostali program. Čuvali smo i čuvajmo našu baštinu. Vjerujem i siguran sam da ćemo zajedničkim radom pokušati vidjeti što možemo svake godine napraviti više. Neka nam Sveti Lovro bude poticaj, neka nam bude inspiracija da imamo bolju budućnost za sve građane grada Petrinje. Živjeli i zabavljajmo se onako kako to Petrinje zaslužuje. A sada da! Otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom